Ovo je moj radni tjedan u Švedskoj od ponedjeljka do petka. Radim u restoranu gdje okvirno poslužujemo od 600 gostiju svakodnevno. Vjerujem mi, nije uvijek bajno, ali odlučio sam da ovo podijelim s tobom jer imam osjećaj da bi te možda moglo zanimati. U mojem slučaju prilično automatiziram posao gdje nema puno mjesta za kreativnost. Točnije, kuhanje nije ni područje gdje ja želim biti kreativan. Ovo radim samo iz jednog razloga u Švedskoj, a to je novac. Da, novac. Moram biti iskren sa sobom, a u ovom trenutku i sa tobom. A to je da neću ovdje ostati vječno. Kad si posložim neke stvari, ja gibam. Ako može ovo ostati između mene i tebe, da moj šef ne sazna jer mogu bi imati problema. Thanks. Pa krenimo od samog buđenja. Od ponedjeljka do petka dižem se između 15 do 5 ili 5, ovisno da li pritisnem snooze. Kad se vidim ovakav u ogledalu, još jednom si u bradu promrmljam. Zar još uvijek idem na taj dosadan posao? Zar ne bi bilo pametnije da nešto kreiraš? A onda se prisjetim da u ovom trenutku već 10 mjeseci radim na YouTubeu, tako da pomažem drugima kroz neke akcije ili dajem informacije koje ljudima trebaju, tako da to me čini sretnim. To me gura naprijed. Zadovoljan sam. Sljedeće ujutro je što radim je istezanje, pa meditacija, kasnije pijem kavu uz knjigu do nekih 10 do 6, kad dolazi vrijeme da se moram pomalo spremiti i obući za na posao. Počnem raditi u 6:30 pa je bolje da požurim. Pokušavam ne razmišljati na način taj ponedjeljak, jedva čekam petak, ali lakše je reći nego učiniti. Pogotovo kad su ti dani jedan za drugim isti, pomalo to postaje iscrpljujuće. Često u zadnje vrijeme malo zakasnim, a mislim da bi trebao dolaziti 10 minuta prije kako bi točno u 6:30 bio spreman po pravilima, naravno. Uglavnom završavam oko 2:30. Tako više odgovara zato što kasnije ja imam više vremena da uložim to vrijeme u nešto što meni više odgovara, između ostalog priprema oko videa, učenje kako bolje snimati i u zadnje vrijeme ono što sad najviše radim je kako otvoriti biznis. Imam jedno svoje pravilo, da radim minimalno kako ne bi dobio otkaz. A sa viškom energije i vremena da ulažem u ono što mene čini sretnim i oko čega sam strastven. Jer jednog dana ta moja strast i hobi se može pretvoriti u moj osobni posao koji će meni jednog dana donositi novac. I mogu ti reći da funkcionira jer vidim veliki napredak u kratko vrijeme. Budem ti o tome pričao uskoro. Ako mi želiš pomoći, možeš se pretplatiti na ovaj kanal ako misliš da su ti ove informacije na neki način korisne. Hvala ti unaprijed na tome. Gdje smo stali? Da. Moje zanimanje je na papiru kuhar, ali ja sam pomoćnik u kuhinji i zadužen sam za pripremanje raznog povrća koje mi treba svakodnevno u kuhinji. Te salate koje stoje vani na bufeu. Od 11 sati do 1:30 serviramo hranu koju smo unaprijed mi pripremili, a nakon toga imamo odmor i ručak. Sad idemo malo više u detalje. Od 6:30 do 7:30 zaprimamo robu od dostavljača te ju sortiramo za to predviđene frižidere. I zatim počnemo obavljati sve sa dnevnog popisa obaveza. Čekiramo što je došlo. Ova sobica je moje carstvo. Znači tu dobivam 3 liste, jedne liste iz kuhinje gdje moram napraviti sve što se tiče kuhinje. Četvrtom znam dobiti ovu ekstra listu za hladnu kuhinju i moja lista. Srećom u 7:30 je doručak jer do tad već budem podosta gladan. Najčešće skuham nekoliko jaja te si zgrabim neki sendvič i jogurt sa borovnicama ili slično. I naravno kava. Sad mi je došlo za kavu. Ja sad samo da idem si skuha kavu, ja dolazim odmah. Sad možemo nastaviti. Dnevno barem 3-4 puta idem po robu za restoran i onda udri s onim, navlači vamo, tamo. Poremeti mi su fokusiranost. Tu nema nikakve fokusiranosti. Ko robot, automatiziran. Jedino što me tješi je da svakodnevno dok razvuckam povrće mi sjevaju razne ideje. Među njima je i ova koju ti danas pričam. Danas je 7.11. četvrtak i danas sam pitao šefa da li mogu dobiti sutra slobodno,
zato što sutra idem otvoriti, odnosno idem gledati kako se može u Švedskoj otvoriti biznis. I to mi je bitnije nego da budem tu sutra i sad baš čekam odgovor da vidim šta će mi reći. Malo se kao razmišlja, a mene baš briga, znači ja sutra ne dolazim na posao, nema šanse. Šef dolazi raditi umjesto mene. Doduše ja sam već smislio alternativu, to je da ostanem danas malo duže, da napravim svoj posao i da dođem u ponedjeljak ranije da pripremim sve, ali srećom nije trebalo. Ljubavi, sve je dogovoreno. Hvala ti što me guraš da se izborim za sebe. Vidimo se doma. Ajde, pusti, čao. Moram priznat da zapravo nikad nisam imao problema oko dogovaranja, oko tako nečeg. Uvijek bi mi izlazili u susret kad bi trebao pitati za neke slova na dan. I sada moj favorite part, kada ovako nešto režem, onda imam slobodu da se stavim nešto na mobitel. Nakon toga stavim si podcast i slušam Gary Vee-a, bar jedan sat da vidim šta ima novog i trendi u svijetu biznisa i digital marketinga. Svako ima nekog svojeg recimo mentora što te inspirira ili slušaš. A ovo je moje. 931-5731. On je meni otvorio oči za mnoge stvari. Možda jednom danas snažno stisne ruku. Vjerojatno danas svako ima svojeg idola, kako danas moderno kažemo influencera, koji na neki način utječe na vas svakog pojedinca. Jako je važno šta slušamo i šta konzumiramo, ali pričat ćemo jednom drugom prilikom o tome. Bliži se 9 sati, do tada sve sa mojeg popisa bi trebalo biti spremno. I u to vrijeme dolazi osoba koja je zadužena da iznese pripremljene salate na bufe. Nakon 9 nastavljam sve do 11 da pripremam sve sa popisa za sutra, kako bi nam sutra bilo lakše. Nakon toga sredim svoju sobu da bude čista i 10 minuta prije 11 pripremamo sve kako bi počeli servirati. Serviramo 3 vrste jela, vegetarijansku, skandinavsku te jela iz raznih zemalja. Ja sam uglavnom zadužen za 2 linije, vegetarijansku i skandinavsku. Tu se već popijem 3. kavu da se nabrijem jer mi da taj kick. Niti ne stignem guštirati. Tu rijetko kada popijem kavu u društvu, kad se samo osjetim doma. Tamo možeš biti 2 sata sam i opet će ti zapravo biti super, ja. Tu sam si zapravo osvijestio kako te neke male stvari čine život sretnijim. Tu toga nema. Oprosti, opet su mi odlutale misli, sad su u nekom drugom smjeru. Uglavnom nakon 2 godine već znam tko šta naruče. Znam da ovaj ne jede ovo, znam da ovaj ne jede ono. Pa uvijek dođe neko sa svojim, mogu dobiti malo više ovog, mogu malo dobiti više onog. Mogu dobiti sa one strane, pa ti trčeš na onu stranu da doneseš to, pa mogu ja bez ovog. Sve je to okej, ali onda kad počnu, možeš malo sosa, pa daj sosa, cijeli dan slušaš samo kako mogu dobiti još malo sosa. Ja razmišljam napraviti čak trgovinu gdje ću napraviti trgovinu samo sa sosovima. Sve se svodi samo na sos. Ok, njihova stvar. Ali hoću reći da se ponekad na poslu osjećam kao robot. Kraj ostaje da pripremim jela za van, ako neko ne stigne doći po hranu do 1:30 kad zatvaramo kuhinju, te zajedno kasnije počistimo kuhinju da blista za sutrašnji dan. Nakon toga svi zajedno idemo na odmor, idemo ručat tu istu hranu koju smo mi prethodno pripremili. Kad završimo s ručkom, meni preostaje da ja s moje strane počistim taj salat bufe kako se zove, gdje je stajala salata, to sortiram šta treba i napravim još neke obaveze svoje za sutra, odnosno da se napravim listu i popis obaveza koje ću sutra raditi, tako da sutra dan kad dođem sam sebi zapravo olakšam posao. Sve u svemu i je i nije dobro iz moje perspektive. Iz razloga zato što to radim zbog novca, a ne iz razloga zato što volim kuhati. Ali nekad je potrebno i tako nešto raditi kako bi zapravo došao do nekih većih ciljeva i do nekih svojih želja koje si želimo ostvariti. Zar nije tako? Jer velike stvari se ne događaju preko noći. Za to je potrebno određeno vrijeme.
Zato sam napravio ovaj video, da prvenstveno meni bude uspomena, da vidim gdje sam radio, kako sam razmišljao i da li sam bio iskren sam prema sebi. Hvala ti ako si ostao sa mnom do ovdje i poslušao i vidio kako izgleda moj radni tjedan u Švedskoj. I ako te zanima još video o Švedskoj, vidimo se u sljedećem videu.